Šibenčanin Daniel Hrg, poznati i kao Deni, svojim ekskluzivnim unikatnim nakitom izaziva divljanje u svom gradu, a i daleko izvan njega. Svoju originalnost i razigranost pokazuje u svom dućanu na Maloj loži, u kojoj često srate i turisti, pa je postao šibenska turistička atrakcija. Daniel, čovjek čija mašta prelazi granice okvira. Ili da kažem Deni. Deni, dobar dan. Dobar dan. Vidimo da opet nešto tu radiš, stalno nešto stvaraš. To je konstanta kod mene. Znamo da radiš godinama, ali ajmo mi nekako na taj početak, moramo se osvrnuti na početak, kako si ti zapravo počeo uopće raditi ovaj nakit i što si prvo napravio? A mi to je davno bilo, to je u biti krenulo iz hobija. Znači, u biti uvijek sam volio nešto raditi rukama kao. I onda je sasvim slučajno nastala jedna ogledica koju sam u biti poklonio ženi, još uvijek je imam. I ne možemo naći dvije iste ogrlice, dvije iste narukvice, to je zapravo gotovo nemoguće. Nema ni dvije iste gospođe koje uđu. Znaš li uopće koliko imaš radova? Koliko tvojih dijela, da tako kažem, sad je trenutno ovdje? Ne, nemam pojma. Ne znam, ovo je ono kao van konteksta prodaje, kao ono kad dođeš nešto ti padne na pamet i to moraš napraviti. Ono, ne možeš izdržati kao. Moraš izbaciti iz sebe to. E, moraš, ja to moram napraviti, kao. Što bi to sad bilo, evo sad si stavio na glavu, to je kao, što je to? Maska. Maska u cyberpunk stilu. U posljednje vrijeme sve se više okrenuo instalacijama. Tu su, dakle, atomi, naši poznati šibenski, odnosno tvoji nisu naši atomi. Je to prva instalacija, je to prvo nešto što se napravio atomi ili je bilo i prije toga? A jedne za su, u biti, oni su počeli, kao, ajmo reći, u formi instalacije, prva je. Dao si poruku i za Valentinovo, napravio si veliko dizajnersko srce, evo možemo ga tu vidjeti. Koliko je nastajalo i od čega, baš je lijepo srce? A on je napravljen od stirodura, znači doslovno je iz kipare, kako bih rekao, znači formiran oblik. Ovo sad zadnje, što, bar ja tako mislim da je to zadnje kraken u azimutu. Mali monstrum. mali monstrum, ja ono mali, ne znam baš je li mali, koliko je mali. Kako je to nastalo, ideja zapravo, realizacija? Ideja je bila u biti Hrvoje i Megi su me zamolili u azimutu da ono kao, aj, hoćemo raditi nešto za Halloween prošle godine. Kao, smo skužili kao da dolazi i nešto velike, pa nam je trebala cijela zima malo po malo da tu isto sudjelova je priksa. Koliko je teško biti, odnosno baviti se ovim poslom koji se ti baviš u jednoj maloj sredini kao što je Šibenik? Dosta teško, ali kad, ne znam, ja govorim ljudima, kad ti radiš nešto, ne znam, kad stvarno se daješ u to, onda na kraju ljudi reagiraju. Stranci, na primjer, reagiraju da ne mogu vjerovati da u ovoliko malom gradu može funkcionirati dućan ovakve vrste. Jesi kad razmišljao možda o nekom preseljenju negdje veći grad? Ne. Zato što si patriot, lokal patriot ili? Nije, nego ne znam, nekako svi odlaze i mislim da to nije rješenje situacije. Kao, znači, ako, ono, mislim da bi u biti se svi trebali vratiti, dati jedan svoj doprinos i na kraju bi to i profunkcioniralo. Znači sad nastaviti tako nekako u tom smjeru i dalje? Pa vjerovatno. Evo već ima iznenađenja kao. Pripremaš nam nešto, ali ne smiješ otkriti. Ne smiješ.